Hrvatska udruga Muži Zagorskog srca i Matica Hrvatska Ogranak Zabok organizirali su predstavljanje rječnika u kojem se pojašnjavaju razlike između srpskog i hrvatskog jezika, koji su slični jezici i imaju neke riječi koje se isto pišu i izgovaraju, ali imaju sasvim drugačije značenje. Uz predstavljanje knjige otvorena je izložba slika Franje Klopotana, doajena hrvatske naive. U Zabočkoj knjižnici Ksaver Šandor Đalski i organizacije Hrvatske udruge Muži Zagorskog srca i Matice Hrvatske Ogranak Zabok održano kulturno događanje na kojem je uz predstavljanje knjige otvorena i izložba. Radi se o izložbi slika doajena hrvatskog slikarstva gospodina Franje Klopotana, sigurno jednog od živućih velikana i sigurno da je nama svima velika čast što smo ovu prekrasnu izložbu mogli organizirati. Drugi dio ovog večerašnjeg događanja je predstavljanje doista jedne recentne knjige našeg eminentnog znanstvenika, profesora doktora Marka Samardžija, Filozofskog fakulteta. Srpsko-hrvatski objasnik Beni Riječnik je prvi riječnik takve vrste u našem izdavaštvu. I ovaj naziv je malo neobičan, međutim naziv je uzet iz tradicije, dakle nije nikakva moja izmišljotina, da velim. Riječ je o tome da i među vrlo srodnim, vrlo bliskim jezicima postoje određene razlike. I ako čovjek želi imati puninu komunikacije, puninu razumijevanja, onda je dobro da postoje takvi riječnici. Jer takvi riječnici postoje između makedonskog i bugarskog, slovačkog i češkog itd. Franjo Klopotan, doajen hrvatske naive, nije nepoznat zabočkoj publici. Da, ja sam već dvije izložbe imao u dvorcu Đalski. Jer sam 20 godina već u udruzi Muži Zagorskog srca. Mnoštvo kulturnih događanja Zabok svrstava u sam vrh kulturne ponude Krapinsko-Zagorske županije. Čast i ostalim gradovima, međutim, vi gotovo da nemate tjedna, iznimno onih ljetnih mjeseci, da nema nekih događanja, promocije knjige, izložbe. Mi imamo ovdje dvije velike galerije, jednu gradsku i ovu u našoj knjižnici, imamo i treću u sklopu regeneracije Zabok, ali gotovo da tjedno možemo reći da se u ovoj našoj gradskoj knjižnici izmjenjuju predavanja, izložbe, promocije, knjiga, rječnika i svega onoga što čini kulturu hrvatskog naroda, odnosno hrvatskog Zagorja. Franju Klopotana predstavio je dr. Rajko Furiš, a u knjizi su govorile Romana Horvat, glavna urednica Matice Hrvatske, i Martina Horvat, profesorica. U glazbenom dijelu nastupio je vokalni solist Srećko Blažičko.